Poštovani predsjedniče, poštovani potpredsjedniče SDP-a Hrvatske, poštovani predstavnici medija, poštovane kandidatkinje i kandidati SDP-a koji ćete na ovim lokalnim izborima boriti se za vrijednosti socijaldemokracije. Dakle, u ime županijske organizacije SDP-a Varaždinske županije kao predsjednica i kao kandidatkinja za župana Varaždinske županije želim vam dobrodošlicu ovdje u Lepoglavu gdje također predstavljamo našeg kandidata. Dakle, dopustite mi da kao onaj koji će braniti na županijskoj razini vrijednosti koji su posebno u vrijeme covida danas posebno važne. Ljudi su danas u posebno teškoj situaciji i kada dolazi kampanja koja bi trebala promovirati te stvari koje su malom čovjeku najvažnije, koje je danas praznog džepa, vrijednosti koje su danas po mrežama posebno zapostavljene, a to je istina. Dakle, vrijednosti koje mi kao partija posebno zastupamo. Evo, dozvolite da nastavimo taj slijed, da artikuliramo i predstavljamo vam one poruke koje su posebno važne i da taj slijed nastavi predsjednik naše Socijaldemokratske partije, gospodin Peđa Grbin. Izvolite. Hvala ti. Hvala ti, Barbara. Evo. Hvala. Lokalni izbori su izuzetno važni za građane. Bez obzira što u hrvatskom sustavu lokalne i regionalne samouprave ima čitav niz problema, čitav niz nelogičnosti koje za posljedicu imaju nefunkcioniranje brojnih jedinica lokalne samouprave, to ne znači da lokalnim izborima ne trebamo dati onu pažnju koju lokalni izbori zaslužuju. A zaslužuju prije svega zbog toga što upravo na lokalnoj razini rješavamo čitav niz problema koje ljudi imaju. I to je ono o čemu je govorila Barbara. Ljudi su u prvom planu. Nisu ljudi ovdje zbog nas političara. Ne. Mi političari ovdje moramo biti zbog ljudi, zbog njihovih problema i zbog načina kako ćemo te probleme rješavati. A njih u Lepoglavi ima. I zato mi je izuzetno drago da za kandidata imamo čovjeka koji se već dokazao. Dokazao se u nevladinom NGO sektoru i kao aktivist, ali aktivist koji uz taj aktivizam, uz tu želju da svojim radom i djelovanjem promijeni način na koji funkcioniraju tijela javne vlasti, ima i iskustvo. Imamo čovjeka koji doista zna i može pokrenuti svoju zajednicu. Jer vi možete imati najbolje projekte, možete imati najbolje programe, možete imati najbolje vizije, možete naslikati najbolju sliku grada koja postoji. Ali ako nemate ljude koji će tu sliku ostvariti, nacrtati ju, stvoriti ju, onda će sve to ostati mrtvo slovo na papiru i nećemo napraviti ništa. A mi ovdje u Lepoglavi imamo upravo takvog čovjeka. I zato mi je izuzetno drago najaviti Hrvoja Kovača dobrih promjena. Hvala Peđa. Nikad nisam ovako visoko išao sa šakom prema nekome, ali imam razloga s tobom podići tu ruku više. Dobar vam dan svima želim, dobrodošli u Lepoglavu. Malo je vjetrovito, snaći ćemo se, to je zapravo vjetar promjena koji smo čekali 20 godina. SDP je stožerna hrvatska stranka koja je u svakom trenutku uvijek spremna preuzeti odgovornost za upravljanje bilo općinom, bilo gradom, bilo županijom, bilo državom. Razvijamo se, trudimo se, borimo se, usprkos svim svojim usponima i padovima. Prvi smo bastion obrane malog čovjeka, prvi smo bastion obrane poštenja, pravde i pravednosti i tu priču socijaldemokratsku nastojimo gurati tamo gdje god možemo, od najnižih razina, od općina preko gradova do županija i država. Kroz posljednjih 8 godina radio sam u gradu Lepoglavi, gradu koji se dobro profilirao u svijetu čak, gradu o kojem kad govorite sigurno svatko ima svoje mišljenje, bilo pozitivno ili negativno. Ipak smo prepoznatljivi po određenim stvarima. Razni pijeteti i asocijacije zapravo nam dolaze do izražaja u tom kontekstu.
Ali ono što je važno, Lepoglava je vidljiva. Tu vidljivo sad treba odvesti jedan novi nivo, na nivou u kojemu su Lepoglavčani ti koji čine svoj grad gradom i 4 postulata na kojima gradim budućnost ovih promjena. Prvi taj korak je suodlučivanje i sudionička demokracija. Politika je zapravo u većini slučajeva stvar percepcije. I ako će moji protukandidati, a vjerujem da hoće, sigurno govoriti da su građani najbitniji u programima, da su građani oni koji čine te gradovi, da su građani zapravo sve u lokalnoj zajednici. Pa da, to je točno, ali zašto onda građani nemaju mogućnosti sudjelovanja u procesima donošenja odluka? Zašto ti građani zapravo nikad nisu stvorili nekakav svoj važan element razvoja tog lokalnog grada, jer nisu bili konzultirani po mnogim pitanjima koji se tiču njihovog razvoja, njihove ulice, njihovog kvarta. Tu se gradi ta budućnost participativne jedne lokalne sredine. Moderne i progresivne lokalne samouprave uključuju građane u procese donošenja odluka. Građani najbolje znaju one stvari koje su im potrebne u lokalnoj zajednici i građani najbolje znaju kako te stvari odraditi. Naravno, u suradnji sa lokalnom politikom. Međutim, ti građani su isto tako podložni raznim demografskim izazovima i nekakvim trendovima koji su se počeli dešavati posljednjih godina u Hrvatskoj. I upravo je drugi postulat jedna proaktivna demografska politika. Demografija je danas zapravo sve kad pogledate. I demografija je onaj važan problem s kojim se moramo suočiti bez obzira na političke boje. Bitno je građanima znati kad šeću Lepoglavom po sigurnom nogostupu jel smo riješili probleme primjerice pedijatra, ambulante u Višnjici, da li smo osigurali produženi boravak u potpunom iznosu u Lepoglavi, da li su vrtići dostupni besplatni za sve, da li gradimo starački dom koji bi trebali izgraditi za naše građane treće životne dobi. Ako gledate rezultate Državnog zavoda za statistiku, svake godine Lepoglava bilježi pad stanovništva. Ja se bojim rezultata ove godine nakon ovog popisa stanovništva. I upravo je demografska politika ključna kako zadržati mlade u Lepoglavi. Puno se priča o gradnji stanova, APN-ovih i ostalih. Hrvatska je jedna od zemalja koja ima najniži postotak javnih stanova u Europi. Da, važno je graditi te stanove, ali ne na interes i korist bankama, nego da gradovi i općine budu vlasnici tih nekretnina, tih zgrada i da daju to u najam svojim stanovnicima. Pa di će mlada obitelj dići kredit na 60.000 eura i kupiti stan sa kreditom u banci? Jako teško. Ali ako grad je taj vlasnik tog stana i daje ga u najam sa mogućnošću otkupa, to je ona priča demografska koja zadržava mladu osobu ovdje. Jako je važno zadržati što više novaca u džepovima naših građana. Ako im možemo omogućiti besplatne vrtiće, ako im možemo omogućiti sufinancirani prijevoz, udžbenike i hrpu drugih stvari koje njih čine zadovoljnima uz nemjerljivu i prevažnu politiku zdravstvenu, ti će ljudi zapravo ostati u Lepoglavi. Znate zašto? Jer prema podacima policijske uprave Lepoglava je treća u Hrvatskoj po broju kaznenih djela s one ljestvice ispod. Mi smo jedan od najsigurnijih gradova u Hrvatskoj. Ivančica, Ravna Gora, Zelenilo, di god hoćeš. Danas ljudi naseljavaju zapravo takvim mjestima upravo zbog sigurnosti i zbog infrastrukture. Na tome treba graditi našu Lepoglavu. Neću vam govoriti oko nekih velikih megalomanskih projekata koji imaju predznak centar, zato jer smo ih puno puta slušali, čak i prečesto. Oni su samo šlag na tortu kvalitetnog života u lokalnoj zajednici. Danas se kvaliteta života u lokalnoj zajednici mjeri kvalitetom života koji ima najranjivija osoba u toj lokalnoj zajednici. I to je ključno. Isto tako, pokretač lokalne zajednice jest gospodarstvo. Korona famozna je pokazala zapravo tu nemilosrdnost upravo prema privatnom sektoru koji čini okosnicu razvoja lokalne zajednice. Grad, općina ne može otvarati radna mjesta. Iluzorno je za očekivati velike tvornice, fabrike i hale koje će zapošljavati 300 Lepoglavčana negdje. Mi smo ovisni o malim poduzetnicima, o obrtnicima, o ljudima koji žive od svog rada. Gradska pomoć može biti usmjerena upravo na što lakše i brže svladavanje izazova krize koju je napravila korona, gdje kroz inovativne prakse, ulaganja u poduzetništvo, kroz razvoj moderne, dobre, društvene, solidarne ekonomije u lokalnoj zajednici možemo utjecati na stabilizaciju poslovnih procesa. Neću vam govoriti o smanjenju nezaposlenosti, jer grad tu nema nikakve mogućnosti utjecanja. Ali ono što grad može napraviti je ulagati u komunalnu i poslovnu infrastrukturu, da se privatna investicija, da se start-upovi, da se pokrene poduzetništvo od poduzetnika samih. Zašto? Jer oni najbolje znaju što im treba. I da zaokružimo cijelu priču, užasno je važna transparentnost. To što je Lepoglava među 5% najtransparentnijih gradova u Hrvatskoj je super priča. To što smo već 5. godinu za redom najtransparentniji grad u Hrvatskoj po pitanju analize Instituta za javne financije. Sve je to super, ali ako ne živimo tu transparentnost, ako građani ne znaju na koji način se njihov javni novac troši, kuda to ide i kako zapravo s njim raspolažemo, teško možemo graditi pravednu priču
Jer, nažalost, ovisno smo bili svi o raznim tračevima, kud lova ide i ona famozna krilatica, di su pare. Pare su tu, samo treba znati s njima raspolagati. A ako svi zajedno surađujemo, pogotovo građani kroz prizmu aktivne participacije u društvu, mi možemo govoriti o jednom dobrom, malom, modernom gradiću. Ja ću kroz narednih 2 tjedna predstaviti kompletan program kojeg radim zajedno sa svojim timom, koji sačinjava u sebi niz mjera koje su jednostavne. Bolesno jednostavne, zato jer prečesto puta se zapletemo u situaciju da idemo mijenjati svijet na nekakve nelogične načine i stvari, a zapravo su stvari najjednostavnije jer građani su ti koji će biti glavni partner u kreiranju te nove i moderne politike. Ljudi me znaju po prezimenu i svi me zapravo zovu Kovač. I naravno da je ona logična bila stvar da nekako pokrenemo tu priču na način da se Kovač iskoristi. Kovač je osoba vrijedna, koja radi, koja uprlja svoje ruke, ali radi dobre stvari. Ja možda nisam Kovač vaše sreće, mogu biti samo Kovač svoje sreće, ali ono što želim biti jest Kovač dobrih promjena, a Lepoglava te promjene treba i zaslužuje. Hvala vam lijepo.